Kiitoksia. Seuraavana edustaja Pikula. Gospođo predsjednice, doista ne moramo čekati na takozvanu povijesnu distancu da bi mogli ocijeniti razmjere nekog osobitog događaja. Genocid u Srebrenici to svakako jest. Ono što trebamo spriječiti je da takva prošlost ima budućnost. Jer danas znamo kako je niz tragedija 20. stoljeća počeo prije 100 godina u Sarajevu, gradu nedaleko od Srebrenice. A europsko 20. stoljeće, prepuno ratova i razaranja, na jednak način se i završilo te 1995. u Bosni i Hercegovini u Srebrenici. Ipak, ono što stradanje 8000 ljudi čini još tragičnijim, jest da su u to vrijeme, za razliku od početka 20. stoljeća, postojali Europska unija, Ujedinjeni narodi i sustav kolektivne sigurnosti koji su morali spriječiti da običan čovjek postane žrtvom ratnog bezumlja i ničim kontrolirane mržnje. Žrtve su prije 20 godina ubijane oružjem, dok se žrtve danas pokušavaju ubiti šutnjom ili cinizmom visoke politike. Međutim, srebreničke žrtve se neće i ne mogu ubiti zaboravom. Zbog toga Europski parlament može biti ponosan na svoj doprinos toj borbi rezolucijom koju ćemo danas usvojiti. Hvala.